Zbog velikog interesa i broja prijavljenih projekata, prijaviteljima će na raspolaganju biti dodatnih 610 milijuna kuna. Alokacija dodatnih sredstava povećana je zbog iznimnog interesa prijavitelja. Dosadašnje prijave za energetsku obnovu škola Brodsko-posavske županije dobile su zeleno svjetlo. Uspješno su završeni projekti obnova 4 osnovne i 1 srednje škole. Također mogu napomenuti kako i ovo ministarstvo provodi projekte energetske obnove u Brodsko-posavskoj županiji. Dakle, u svakom slučaju pohvaliti županiju koja je kandidirala tu 10 škola. Očekujemo da će od njih 10, nadamo se što veći broj, proći evaluaciju, dobiti sredstva. Isto tako očekujemo ovdje nekih 15-ak više stambenih zgrada energetske obnoviti. U tijeku je energetska obnova 5 škola. Dakle, to je nekoliko desetaka milijuna kuna koje se samo preko energetske obnove ulažu u ovu županiju. Za javne ustanove koje se bave odgojem i obrazovanjem sufinancirat će se 223 projekta, odnosno 61 vrtić, 4 fakulteta, 138 osnovnih škola, 17 srednjih, jedna školska dvorana i 2 učenička doma. Sve što je Brodsko-posavska županija kao osnivač škola prijavila, znači 9 projekata, sve je prošlo, jedan je prošao kao prekogranični preko ministarstva regionalnom, 10 škola. Brodsko-posavska županija se prijavila i prošle godine u 2016. i povukla je najviše bespovratnih sredstava i ove godine je postigla izvrstan rezultat. Povećanje sredstava, poručuje ministar Kuščević, ujedno znači osigurana sredstva za 1000 gradilišta u narednih 18 mjeseci.